došao Netflixov producentski tim da snimi jedan povijesni film zvan Zrinski spektakl baziran na životu Nikole Šubića. Tko zna povijest zna kako se odvila ta priča, samo što ta priča ne podilazi današnjoj publici. Nema žena, nema geva i svi su likovi bjelci, ali moderni problemi traže moderna rješenja kada se primjene američka liberalna uvjerenja. Moderna Netflix produkcija, ne primjenjuje se diskriminacija i koga više briga za povijesnu točnost, neke bitnije stvari zahtijevaju pozornost. Moderna Netflix produkcija, svjetski kulturoški uključiva. Ako nekome to danas film može upropasti, taj nije ništa više nego mizogeni rasist. Glavni glumci moraju biti razne manjine, po mogućnosti da budu gej ili nose haljine. Ne smije biti nikakve heteroromanse, jedino negativci smiju biti bijele rase. Pola glumačke postave moraju biti žene, uvijek hrabre i odvažne, nikada napačene u scenama borbe. Jedna žena od 50 kila bi bez problema duplo veće muškarce pregazila. Moderna Netflix produkcija, ne primjenjuje se diskriminacija i koga više briga za povijesnu točnost, neke bitnije stvari zahtijevaju pozornost. Moderna Netflix produkcija, svjetski kulturoški uključiva. Ako nekome to danas film može upropasti, taj nije ništa više nego mizogeni rasist. U filmu bi pet bradatih prljavih muškaraca padalo na zemlju uz par ženinih udaraca. Same žene bi u bitkama ostale netaknute, ne želimo da se feminističke udruge naljute. Moderna Netflix produkcija, ne primjenjuje se diskriminacija i koga više briga za povijesnu točnost, neke bitnije stvari zaštijevaju